Poglavlje 48. Završno poglavlje, 4. knjiga. Vatra. Om mane padme om. Om mane padme aum. Mane padme aum. Mane padme om. Mane om. Pšš. Ha. Fu. Šištanja udisaj ogromnog organizma usporavalo je rad srca, smirujući njegove otkucaje. Kisik se uvlačio u plućne arterije, ulazio u velike crpke koje su isisavale otrove i iskorišteni zrak iz tijela da bi ga venama vraćale natrag u 50 metara široka pluća. Trenutak tišine i onda tupi zvuk 10 doboša koji udaraju istovremeno, pulsirajuće srce što tjera krv i vitalne stokove i onda dugi izdisaj. Veliki manastir pretvarao se u jedinstveno, živo, dišuće tijelo. Deseci monaha gubili su svoj individualni identitet da bi se utopili u kolektivnom radu srca, da bi postali srce čije otkucaje simuliralo udaranje doboša, plijeneći srca prisutnih da udara u istom ritmu. Drugi pak monasi, sjedeći prekrštenih nogu na jastučićima, odjeveni u jarke crvene mantije, poredani u nizovima, okrenuti leđima jednom, a licem drugom redu, pjevali su svete pjesme čiji je zvuk simulirao rad pluća. Svatko uza svoj instrument, pjevajući svoju notu, vršeći svoju dharmu, uklapajući se u kolektivni organizam, svi dijelovi istog tijela. Prestati biti individuum, postati makar na tren ili u periodu trajanja obreda deo većega bića, to je bila svrha te večernje seanse. Tamne pastelne boje i gusti zrak kao na slikama flamanskih majstora. Oblaci tamjana i mirisnih trava i konstantno ponavljanje svete mantre Om, mane, padme, om. Kao da im je oduzet mozak. Niži redovi kaluđera vrtili su zvučne molitvene točkove, dok su lame u zlatnoj odjeći čitale odlomke iz kanđura, svete tibetanske knjige. Probudite se svi vi koji spavate, vi ljudi koji ne vidite da smo dijelovi jednog jedinog tijela, jednog jedinog svijeta. Slušajte glas naših duša, vi ratnici i kraljevi, prosjaci i trgovci, koji mislite da je vaš brat nešto drugo nego vi, da je vaša pobjeda nad njima njegov uspeh. Oslušni, slijepi čoveče, da tebe nema bez mene, da zlo koje nanosiš meni, nanosiš sebi i djeci tvojoj i mojoj. Probudite se svi vi koji spavate i ne vidite jedinstvo svijeta. Zagledaj se u neprijatelja ratniče, zagledaj se u bjednika silniče, prepoznaj u njemu sebe. Točak života okreće se i sve se vraća. Krv teče zemljom, a krikovi ranjenih i uzdisaji gladnih
tvoji su krikovi. Probudi se, čovječe, i ne živi za sebe, jer nisi sam. Osluhni zvuk stvaranja, zvuk vječitog oma. Čuj dah kozmosa koji diše i diše s njime. Om, mane, om. Oštro cinkanje zvončića, rezko šištanje treptećih cimbala, dubok zvuk gonga, za kojeg Tibetanci veruju da oslobađa zvukove podzemnog zmaja, zmaja u srcu čovjeka, koji traži taj metal da bi se oglasio ispod cijelog kaleidoskopa zvukova, tupi pum pum golemog drvenog bubnja kao otkucaj nekog podzemnog srca. Zvuk je vibrirao u ritmu svih tih zvukova, odajući dojam kao da mijenja boje. Po zidovima fantastične slikarije, tapiserije, kipovi izliveni od zlata. Monstruozne crne maske najstrašnijih čudovišta. Kralj pakla sa žutim bjeločnicama i crvenim bijesnim zjenicama, razlapljenih usta iz kojih se naziru krvoločni zubi, iz koje curi krv. Groteskni izrazi lica ispunjeni stravom i užasom. Đavli što grizu ljudske udove, zmije i zmajevi, mrtvačke lobanje i raskomadana tjelesa. Između svih tih slikarija strave i užasa prekrasno izvezeno cvijeće kobaltnim prijeljivima, oslikani plavičasti oblaci i unutar zlatnih krugova smireni topli likovi bude. Blage, poluotvorene oči, koje smireno i spokojno gledaju na sve te prizore užasa, kao da govore da je sve to laž. Nema demona, nema pakla, osim u mašti i iluziji. Pakao je iluzija i demoni. Samo je Buda ja, svaki čovek koji nalazi sebe, samo ja sam stvaran. Učvrstite pogled, oslobodite ružnog sna i demoni će izblijedeti kao što blijede sve te slike ispred mene. Ispod te goleme slike s cvijećem i oblacima okruženog Bude nalazi se velika tapiserija koja ilustrira simboličku povijest Tibeta. Dolje, još niže, 100 svećenika poredanih u spiralama koje su kružile cijelim hramom, zatvarajući se u središtu hrama gde je gorela vatra. Vatra podzemnog plina koji milenijumima izlazi kroz pukotinu u zemlji, vatra zapaljena tko zna prije koliko stoleća. Vatra koja neprestano gori, vatra i svjetlost Tibeta. Prošla su već 3 tjedna otkad smo prošli kroz prolaz u Tibet. Borna Bebek, pravno lice, vratio se u Leh onako kako nalažu propisi, a ja sam nastavio s anonimnom osobom, tonskim snimateljem, ususret novim vodičima koji su me čekali na drugoj strani lanaka. Obavio sam posao koji je zahtijevao Dalaj Lama, snimio sam filmove i ostavio ih kod poverljivih ljudi. Ne znam kako smo naišli baš na taj samostan. Ne znam kako smo ga našli skrivenog u neprohodnoj kotlini. Sjedio sam uz lamu Mingora na svečanom centralnom mjestu u bespuću Tibeta. U toku ceremonije osjećao sam ljubopitljivi pogled starog lame. Pri kraju ceremonije nagnuo se i progovorio na gotovo savršenom engleskom. Dakle, moj prijatelju, vi biste u stakleni grad. Lama je koristio termin city.
You go to Glass City umjesto izrada town ili burg koje su upotrijebili Jung i Mitchell. Da, odgovorio sam prihvaćajući tu terminologiju. Tražim stakleni grad, naravno, ako takav postoji. Preko laminih usana preleteo je blagi grč kao neka sjena ciničnog neodobravanja, da bi mu se lice opet opustilo i nasmiješilo. Postoji, taj grad svakako postoji, rekao je. No tamo doći valja biti pozvan. Jeste li pozvani? Nagnuo se prema meni, dok mu je u očima lebdjelo pitanje. Ne znam, odgovorio sam. Nisam siguran šta je to stakleni grad. Ne znam je li to ideja, alegorija, simbol, ne znam jesam li pozvan, ali ne znam gdje sam pozvan i kako. Došavši ovdje imao sam osjećaj da ću kod vas saznati više o tom gradu. Vidite, vaš samostan sam našao, zašto ne bih našao i stakleni grad? Lama se opet blago nasmiješio. Ali to nije potpuno isto. Ni ovdje, ni u stakleni grad ne dolaze nepozvani. Međutim, ovdje ste bili pozvani. Nisam shvatio šta hoće reći. Kako mislite da sam bio pozvan? Nisam bio pozvan da dođem ovdje, rekao sam. Niti znam kako se nekoga zove da dođe ovdje, pa vi ne komunicirate ni sa kim. Pozvani ste tako, odgovorio je Lama, da dođete. Eto, došli ste ovde zato jer ste pozvani, a pozvani ste zato jer ste došli. Isto tako je i sa staklenim gradom. Svatko tko je pozvan, stigne tamo. Ne znam zašto baš tražite stakleni grad u Tibetu, jer staklenih gradova postoji 518 milijardi. U jedan od tih gradova ste svakako pozvani. Svatko je pozvan, ali malo tko stigne tamo, jer oni koji ne stignu nisu pozvani, a nepozvani ne mogu nikako stići. Do dugo u noć pričao sam sa starim Lamom o životu, o lutanjima, o ljudskim stremljenjima, strahovima i nadanjima. Pričao sam mu i o Jungu, i o Borgesu, i o Platonu, i o svima koji su pisali o gradu na vrhu najviše planine, o gradu besmrtnika iza izvora Svetog Ganga. Raspredao sam teorije živih i mrtvih, pametnih i manje pametnih, onih na slobodi i onih u zatvoru. Teorije za koje se govore da su umno zdravi i one poput Ničea, Rajha, Zaharova, koje su zatvorili u bolnice. Polako, počeo sam vjerovati da shvaćam poruku koju mi je stari Lama želeo prenijeti. Svatko ima svoj stakleni grad. Svaka osoba, svaka nacija, svaka ideologija, religija. Svi stvaraju neku sliku savršenog čovjeka ili savršenog društva, idealnog grada. Svrha života bila je tražiti taj stakleni grad. Nije mi stari Lama govorio tako nešto, no ja sam imao osjećaj da on tako nešto misli. Govorio sam uglavnom ja. Izražavao sam misli koje su polako sazrijevali u meni tokom puta. Govorio sam sa sobom, vjerujući da vodim dijalog, dok sam u stvari vodio monolog. Mesec je plovio nad snježnim vrhovima i zavirivao u prostorije manastira, obasjavajući naša lica. Ovdje, toliko tisuća kilometara od kuće, navirale su mi sve te misli. Da, stakleni grad
bila je alegorija. Tražiti stakleni grad značilo je tražiti svoj ideal, tražiti sebe. Da li je trebalo prijeći sav taj put da bi se tako nešto spoznalo? Vodio sam cijeli taj monolog, sve mi se činilo tako logično, tako bistro, gotovo da sam bio prepametan. No ipak nešto nije štimalo. Neki cinizam, neka blaga podozrivost ili ironija na laminom licu, obasjanog mjesečinom i bljeskovima umiruće vatre, nije mi dala mira. Noć je već bila na izmaku kada sam počeo shvaćati. Došlo je to polako. Prvi tračak sumnje, pa neki nemir i onda sam shvatio. Ja lažem. Ja uopće nisam razgovarao. Ja sam cijelo vreme uvjeravao samog sebe. Nije se radilo o tome da Lama nije verovao u moje argumente. Teško je bilo reći u što je on verovao. Gotovo jedino što je rekao bilo je to da svatko nađe upravo onaj stakleni grad u koji je pozvan. Ne, to nije bio jeftini, logički, filozofski izlaz, jeftine istočnjačke fraze. Odgovor je u čovjeku, sva istina je u tebi. Sve to prodavalo se na Cvjetnom trgu u Zagrebu, na novogodišnjem sajmu, u jeftinim izdanjima istočnjačkih mudrosti. Shvati sebe i shvatit ćeš cijeli svijet i hrpu sličnih fraza koje mi je mogao izbljuvati svaki student indologije posle prvog semestra na fakultetu. Zar sam došao u Tibet samo zato da sričem mudre parole o idejnim pojmovima iza kojih ne stoji ništa konkretno? Ideja koja se ne manifestira materijalno. To ne vredi. To sam znao. Idealizam, laž i pojmovi, nije mi trebao ovaj ironični Lama da mi to kaže. Rekao je ono što mi je trebalo reći. Idi tamo gde te savjest vodi i naći ćeš. A mene svijest nije vodila u prazne fraze i ideje. Ne. Svijest me vodila van, u materijalni svet, van, tamo u planine, u snijeg i led. Ideje iz filozofskih knjiga, to je za druge. Tko mari za ideje koje ostaju samo ideje, govorili smo Bebek i ja. Briga nas je bilo obojicu za filozofiju koja se temeljila samo na misli i pametnim raspravama. Pojmovi, filozofski sistemi, apstraktni ideali, sve to ostavljam popovima, ideolozima, filozofima, piscima, misticima i sanjarima. Sve ono što ne postoji u konkretnom smislu, toga nema. Nije me zanimala ni duša bez tijela, ni grad sazdan od ideja. Prilaz staklenom gradu, prilaz ženi. Otišli smo iste noći, ja i anonimni tonski snimatelj. Blijedi mesec bljeskao je po glečerima, bacajući duge sjenke po dolini. Zaviti u debele tibetanske kožuhe i vunene ogrtače i čizmama od jakovine, pješačili smo čitavu noć. Pred zoru naišli smo na 5-6 kamenih kućica iz kojih se vio dim. Primili su nas bez riječi, bez komentara. Izraz lica bio im je shvatljiv, znali su šta se traži. Kada smo nakon 2-3 sata spavanja krenuli, stari Tibetanac bez riječi pokazao nam je u pravcu zapada. Toga dana 3 puta smo se zakopavali u snijeg, izbjegavajući sante leda, no nismo posustali. Tvrde jakove čizme stvorile su žuljeve koji su pekli
poput užarenih vrhova cigareta. Led i snijeg udarao je o šubaru i cijedio se niz grčena lica. Neko vrijeme slijedili smo korito smrznute rijeke. Prošli smo kroz selo, odjeveni u smeđe ogrtače, i kroz selo ljudi odjevenih u žute ogrtače. Noć smo proveli u selu ljudi crnih ogrtača. Cijelu noć nisam oka stisnuo, u meni se nešto lomilo, neki glas govorio je da je dosta, da se treba vratiti u Rudok i natrag u Lek, no drugi glas je govorio dalje, još dalje. Sljedećih nekoliko dana vrtili smo se u krugu, nesposobni da odredimo bilo kakav pravac. Sve češće smo se razilazili u mišljenjima. Po nekoliko puta prolazili smo kroz ista sela, ljudi su nas radoznalo gledali, bez riječi, dodavali su nam metalne šalice toplog jakog mlijeka i posluživali nas campom, maslacem i čajem. Nisu nam mogli drugačije pomoći. 6. dana odlučili smo poći u različitim pravcima. Tako je bilo najbolje, jer sve manje smo se slagali oko smera i cilja. On je krenuo prema rijeci Indu, a ja prema Sutliju. Osjećali smo da je sve pravilno. Sada je sve bilo istina. Osjećaj dana i noći, spavanje i buđenje, sve mi se poremetilo. Spavao sam kao pas, ne u komadu, već kako bih uhvatio po koji sat ili dva, bez obzira na dan ili noć. Kretao sam se danju slijedeći sjenke sunca, a noću slijedeći logiku mjeseca. 10. dana naiđoh na središnju tačku izvora mitoloških rijeka, visoki kameni stup, poput lovca u šahu, sa 7 smotanih kamenih zmija, gotovo nalik spini u središtu Konstantinopolisa, Eufrat, Nil, Amazona, Ganze, Brahmaputra, Ind i Gang. 4 od tih 7 rijeka izvirale su ovde oko tibetanskog platoa. Izvori Gangesa, Inda, Sutleja i Pimčoka, kasnije Brahmaputre, samo što se nisu dodirivali, stvarajući četvorekut oslikan u Bamijanu i Kapadokiji. Ovaj stup pokazivao je pravac. Sjene u podne pružale su se kao ruke koje posežu u pravcu istoka, tamo prema izvoru Jangcea na drugom kraju Tibeta. Polumer kruga u četverokutu prema grčko-budističkoj predaji Gandhare, izvor Nila i druge, tada nepoznate rijeke Amazone, nalazili su se pod kutovima od 30 stupnjeva na linijama povučenih sa ovog mjesta. Prešao sam Sutli i Ind, koji je zaustavio Aleksandra Velikog, rijeku koju su Grci identificirali kao Platonov Kokidon, rijeku koja omeđuje svijetove. Kretao sam se u pravoj liniji, u pravcu dalekog Jangcea. Prošao sam pored planine Demona, koja prema tibetanskoj predaji rađa sve zle duhove ovoga svijeta, planine koja je rodila iz zloglasnog Humbabu, kojeg su svladali Gilgameš i Enhid. Nakon prijelaza Tašigana ugledah opet isti kameni stup, 7 smotanih zmija s kuglom na vrhu. Ovaj put sjena je upućivala na sjeverozapad prema dalekom izvoru Amudarije. 3 dana kasnije naiđoh na još 2 takva skupa, pa onda još 3. Smjernice su izgubile logiku. Sjene i pravci ništa nisu pokazivali. Teorija o rijekama propala je u vodu ili je ja nisam shvatio. Hvatao me očaj. Sve to poput kvadrature kruga, nelogično i nemoguće.
Noć sam proveo s monahom pustinjakom, ako se tako može nazvati čovjek koji osamljen živi u kamenoj kolibi na 4000 metara visine. Moj pasoš bila je bijela marama Dalaj Lame sa crvenim svilenim nitima zavezanim u 3 čvora. Tu i tamo nailazio sam na tragove mog saputnika. Dalji događaji gotovo su mi smutili moć rasuđivanja. Nakon 12 dana nisam više slijedio nikakvu logiku. U ovećem selu ljudi odjevenih u kožu zamijenio sam revolver za konja. Sljedećih 3 dana konj je birao put. Hvatao me umor. Bojao sam se da ne zaspem i padnem s konja. Prvi put, nakon što sam krenuo iz samostana, odlučio sam upotrebiti himalajske gljive. Uzimati tu gljivu bez vođstva i nadzora bilo je krajnje opasno. Postojala je opasnost da čovjek pobjegne duhom u najsretnije razdoblje života. Odrasli ljudi znali su se pretvoriti u mutavu dojenčad i ostati na tom stupnju sve do smrti. No, nije se moglo drugačije. Opori ukus gljive u ustima i volja se vratila, dok se osjećaj vremena potpuno poremetio. Nisam se više sjećao jesam li jahao satima, danima ili tjednima. Kao sjene glavom su mi prolazili krajolici, doline, planine, prijevoji, vrhovi, samostani. Činilo mi se da sam prošao cijeli Tibet, no osim jedne jedine noći, ne sjećam se da sam bilo kada spavao. Bila je noć prije posljednjeg dana moga lutanja. Usnuo sam težak san proboja kroz labirint. Kada se konačno probudio, shvatio sam da sam na visokom platovu. Nedaleko mene žuborila je bistra, plitka rijeka u kojoj su se praćakale ribe. Rukom uhvatih nekoliko pastrva, koje sam onako gladan pojeo sirove. Osjetio sam snažnu žijeć. Nagnuo sam se piti, kada u vodi uhvatih odbljesak nečega veoma poznatog. Digao sam glavu k nebu i ugledao u daljini poznati oblak. Bio je to oblak Paola Ućelja, koji je slikao svetog Juraja kako ubija zmaja što stoji između njega, viteza ratnika sveca, i muškarca i djevice, svetice i žene, koju zmaj otima i odvodi u podzemni svijet spilja i pukotina, podzemnu dimenziju svetoga grada. Bio je to oblak oslikan na freski u centralnoj prostoriji Kapadokije. 7 koncentričnih krugova zmije na Solomonskim otocima, spirala oko Atlantide, koja skriva Klito pred ulazom u Tartar, izvor 7 rijeka, crvena, narančasta, žuta, indigo plava i ljubičasta boja 7 rijeka, Acheron, Styx, Piri Flegentont, Tetis, Okean, Kokiton i 7. Tartar, ulaz u zemlju, grad gradova. Zaplakao sam od sreće. Konj je uzbuđeno gnjištao. Vinuo sam se u sedlo i konj je poleteo. Pred nama smrznuta zemlja visoravni. Konj je osjećao moje uzbuđenje. Oblak je tako blizu, tako nisko, gotovo nadohvat ruke. Konj je jurio kao mahnit, kopita su udarala u tvrdo tlo, pjena mu je navirala na usta. Zrak je šištao kroz nozdrve konja, a vjetar me tukao u lice. Brže, brže, u smjeru oblaka koji vodi do grada. Osjećao sam blizinu trgova, kupola, ulica i kapija, još uvek nevidljivog grada. Blagi uspon preko niskog prijevoja i konj koji sve teže diše. Osjećao sam da mu srce
lupa u prsima, kao da će se raspuknuti. Dalje, brže, brže, savršeno oblikovan oblik sa slikarije Williama Blakea prizivao je čeznutljivim glasom. Topot konja najavio je njegov skorašnji pad. Tukao sam bjesomično nogama, udarao ga po slabinama, šibao bijesno dugim uzdama. Kada se stropoštao pod mojim nogama, shvatih da oblak miruje. Bio sam već posve blizu. Spirala konstrukcija oblaka s praznim prostorima. Između koncentričnih krugova dozvoljavala je zrakama sunca da probiju kroz konstrukciju oblaka. Već sam nazirao i sjenu koju je oblak bacio na zemlju. Ista ta spirala u krug zavrnutih sunčevih zraka. Ne maraći za konja, digoh se i krenuh u pravcu sjene. Žvakao sam gljive i trčao preko kamenitog tla. Lakše, lakše, govorio je oblak, ne boj se, neću ti pobeći. Želeći me uvjeriti u dobronamernost svoga ponašanja, oblak bi pojačavao svoje boje u trenucima kada sam osjećao da ću pasti od umora. No nisam pao. Uhvatio sam konstantan tempo, smirio se, prestao trčati i snažnim koracima napredovao u pravcu oblakove sjenke. Tek tu i tamo zastao bih da uhvatim dah, povučem gutljaj čaja s Jakovim maslacem. Znao sam da će sve biti u redu, da se oblak neće rasplinuti, da se nisam trudio uzalud i da nema prevare. Satima sam tako napredovao. Sunce je prešlo zenit, a ja se nisam osjećao umornim. Negdje u kasno poslijepodne počele su me hvatati sumnje. Ne znam što je to bilo, čega sam se uplašio. Možda dolaska noći. Šta ako ne dosegnem oblak prije nego što zađe sunce? Tokom cijelog dana takva me pitanja nisu zanimala. Možda sam podsvjesno vjerovao u apsurd, da će oblak biti na istom mjestu i sutra i prekosutra i koliko god treba. U suštini uopće nisam razmišljao, samo sam znao da će sve biti u redu. No s prvim zracima zalazećeg sunca moje poverenje kao da iščezlo. Oblak, krug, no bez pravokutnika. Nedostajao je pravokutnik. A gde je? Pod oblakom. Preostalo mi je tek još nekoliko sati do zalaska sunca. Uhvatilo me neko neobuzdano nestrpljenje. Valjalo je stići do mjesta iznad kojeg se nalazi oblak, sada još isti dan. Odmah ubrzavao sam korak, nadilazeći svoje mogućnosti. Umor u nogama se pojačavao i kroz cijelo tijelo šibale su munje bola. Osjećao sam da ne mogu brže, ni dalje, a nisam imao hrabrosti usporiti napredovanje ili odmoriti se. U jednom očajnom trenu, umjesto da grizem gljivu po gljivu, kako me učio Tandra, zgrabio sam šaku gljiva, prožvakao ih i nastavio put. Bolovi su postali neizdrživi. Međutim, sada se sve preokrenulo. Svako i najmanje usporavanje samo je povećavalo bolove. Čim je napor bio veći, tim su bolovi postajali slabiji. Osjećao sam u stvari dvije vrste tijela i dvije vrste bolova. Jedni su dolazili od naprezanja srca, pluća i mišića. Čim bi se sporije kretao, oni bi jenjavali. No ti bolovi, kao da nisu bili moji, kao da se radilo u drugom biću. Neizdrživi bolovi koji su mi terali naprijed, javljali su se kao bljeskovi u mozgu. Prava vatra plamtela mi je pred očima i drobila glavu. Bolovi su postajali nepodnošljivi. Osjećao sam se da će jedino prestati
onoga trena kada dospijem do tačke ispod oblaka. Noge su se razvijale o stijene i kamenje. U ustima sam osjećao okus krvi iz pluća koja su pucala. Slezina je nabubrila poput balona. Cijelo telo je gorelo. Jedino što mi je preostalo jest kretati se samo naprijed, dalje i dalje. Sve češće sam padao. Iako nisam gubio volju, noge su mi se plele, ostavljao me je osjećaj ravnoteže. Pri jednom nespretnom padu preko neke stijene izgubio sam 2 zuba i razbio usta. Pri drugom padu pukla mi je koža na čelu. Ruke su mi bile izgrebane, a kroz poderanu odjeću prodirala je hladnoća, ali odustati više nisam mogao. Sve je bilo besmisleno, sve je bio promašaj. Greška se prikrala još u Kapadokiji. Da, nije se smjelo ići lijevim hodnikom. Neću uspjeti. Možda će uspjeti Bebek. Da li uspijeva, nije bilo važno. Nije više postojalo ni lijevo, ni desno. Nije se više moglo stati, samo napred i naprijed do gorkoga kraja. Bila je noć. Oblaka je nestalo, a ja sam još uvijek hodao. Čas puzajući, čas hodajući, vukao sam se među stijenama u pravcu oblaka koji je nestao. Pred samu zoru osjetio sam da dolazi kraj. Dan se rađa, a ja umirem. Osjećao sam hladne prste smrti kako mi stežu srce, dok mi je na oči padao mrak. Ali ne, ja nisam umirao. Ne, to je bio netko drugi. Ne, još ne, govorio je neki glas. Uz krvave bljeskove u glavi i bolove koji su parali srcem, našao sam snagu da se ispravim. Gledao sam stegnuto u klupko, smotano tijelo osobe zgrčene na podu, osobe potpuno nalik meni. Krvava glava ležala je na kamenu. Noge su mu se tresle i grčile kao da pokušavaju koračati. Iz razbijenih usana izlazili su zvuci nekog slavenskog jezika zemlje na Balkanu. Osoba na podu buncala je i sanjala. Znao sam u snove. Ja sam bio san osobe koja se grčila na smrznutom tlu. Ostavio je da sniva, zakoračio je na prvu od spiralnih stepenica i laganim koracima krenuo gore, u grad. Prošao sam kroz spiralna kristalnim kolonadama omeđena vrata, nastavio uskim prozirnim ulicama i došao na trg. Nisam bio iznenađen prizorom. Znao sam već kako izgleda taj grad. Video sam ga u Kapadokiji, a opisali su ga stari Hari Harananda, Borges, Blake i mnogi drugi. Granit, mermer, kristal i led. Mnoštvo nepravilnih zgrada. Kuće različitih visina sa apsurdno raspoređenim prozorima i vratima. Dugi nizovi spiralnih stepenica koje su zaokretale da bi se izvrnule na glavačke i opet uspravile. Stepenice za ljude koji ne priznaju zakon i sile teže. Trokutaste kuće, kosi tornjevi, naherene ulice koje se uzdižu da bi kao i stubišta ostale visjeti u zraku poput nedovršenih mostova. Veličanstvena vrata koja su vodila u minijaturno dvorište ili do bezobličnog bunara bez vode. Iznad apsurda i kontralogike. Grad je građen suprotno svakoj funkcionalnosti. Jedini smisao bio mu je nesmisao. Grad je građen da zbunjuje i zavarava. Vanjska dimenzija žene.
Kao grad u Kapadokiji, ovaj vanjski grad bio je samo kontrakopija, antigrad pravoga grada koji je ležao pod zemljom, bez jednog stanovnika, kao i grad u Kapadokiji, u Bamijanu, kao i Balk, kao i Platonova akademija, kao svaka piramida. Ovaj je grad bio samo vanjska dimenzija pravoga grada koji se nalazio pod zemljom. Trebalo je naći ulaz, trebalo je naći vrata koja su vodila u pravi grad. Ovaj grad bio je materijalan. Moglo ga se vidjeti i opipati, no bio je mrtav. Mrtva granitna kopija, mrtve ideje, kao i svaka piramida, kao i svaki hram. Znao sam da ulaz u živi, u ovaj pravi grad, neću moći naći bez osobe koju sam ostavio spavati dolje u podnožju. Valjalo se vratiti po njega, jer bez njegovog fizičkog ulaza, zajedno sa njim i u njemu, sve ovo je bio tek kristalni san. Sišao sam do polusmrznute osobe. Bio je još uvek živ. Znao sam da će ostati živ, jer putovanje još nije bilo dovršeno. Pitanje je bilo, hoće li se probuditi upravo sada ili možda negdje drugde, na nekom drugom mestu, u nekoj drugoj prilici. Na tren pomislih da bi bilo bolje ostaviti ga da spava. No, ne. Došao je čas buđenja, jer smrt je već bila suviše blizu. Sagnuo sam i počeo ga tresti. Željko, Željko, čuo sam glas, koji nije bio glas moje majke. Željko, probudi se! Polako sam postajao svestan. Kroz mozak, strelovitom brzinom letile su slike onih posljednjih dana na Tibetu. Kada su me probudili gotovo smrznutog u snijegu, sjetio sam se tibetanskih seljaka i ledenog pokrivača. Sjetio sam se lame koji me 10 dana liječio u samostanu i vraćao iz stanja djetinjstva natrag u realnost, u moju pravu dobu. Sjetio sam se kada mi je rekao da sam izliječen od bolesti bijega u prošlost, upozoravajući me da se ta stanja će povremeno vraćati u snu. Sva ta sjećanja jurnula su mi kroz mozak, dok su me tresle ruke osobe koja me je budila. Dugo putovanje natrag za leh, moje iscrpljeno tijelo, umotano u vunene ogrtače na nosiljci između dva konja, nalovo lanak i Marsimilk, zatim bolnica u Indiji, pa putovanje u Jugoslaviju, pa opet bolnica, pa opet putovanje i opet bolnica. Neka ruka me tresla. Željko, Željko, probudi se! Otvorio sam oči. Kroz prozor bolnice na Zvijezdi vjetar je unosio zvukove zagrebačkih tramvaja. Plave oči doktorke Novak bile su nasmijane. Nosim ti dobre vijesti, govorila je dok sam trljao snene oči. Imaš goste. Nisu me interesovali gosti. Nisam želeo dobre vesti. Još uvek u polusnu slušao sam doktoricu Novak kako govori da me traže Amerikanci da vodim jednu od najvećih ekspedicija u područje tropa i Himalaja. Čekao me i bebek. Čekala me majka s kolačima jer mi je bio rođendan. No bilo je još uvek previše rano. Ne, nisam još imao snage. Nisam imao snage ni za zvuk zagrebačkih tramvaja, ni za bebeka, ni za američku ekspediciju, ni za stakleni grad. Sutra, rekao sam doktorici, neka sve ovo opet počne sutra. Okrenuh se i pokrih preko glave i utonuh u san. Kraj.